HiveRM je sustav namijenjen za rukovodeći kadar koji na brz i jednostavan način želi doći do informacija na temelju postojećih podataka. Jednim klikom korisnik može doći do analize prodaje po grupama proizvoda kroz godine ili do mjesečnog pregleda količinske prodaje kroz godine. Jednostavno korisničko sučelje generira se prema pravima pristupa svakog korisnika. Korisnik lako može preći na sljedeći izvještaj u kojem detaljnije želi vidjeti određenog kupca i usporediti kupnju po grupama i vrstama proizvoda kroz godine. Izvještaji se mogu ispisati, izvesti u PDF ili Excel. Korisnik ima opcije sortiranja, filtriranja ili uređivanja veličine okvira radi jasnijeg pregleda. Analitički izvještaji omogućuju napredne opcije gdje korisnik sam može odrediti podatke koje želi grafički prikazati, dodati kolone i vidjeti odnos između odabranih razdoblja. Dubinska analiza omogućuje korisniku grafičko oblikovanje podataka, dubinski analizirati podatke kroz dodavanje razina. U ovom konkretnom primjeru zanima nas koji su kupci iz regije Dalmacija kupili marku madraca Energy veličine 140x200 prikazano po kvartalima. Na kraju možemo doći do točnih naloga po kojima je neki kupac kupio određeni proizvod. Jednostavno korisničko sučelje, preko 30 vrsta grafova, mogućnost spajanja na više baza, kontrola pristupa, čine HiveRM idealnim softverom za brzo donošenje odluka na temelju postojećih informacija. Za više informacija kontaktirajte nas.